Oduvijek se zna da je ples dobar za duh i tijelo, da je zabavan, te da podiže raspoloženje. Mnogi stručnjaci zato ističu da ples pridonosi fizičkoj kondiciji, zdravlju srca i pluća, jačanju te oblikovanju mišića, mršavljenju i jačanju kostiju. To su potvrdila i brojna provedena istraživanja, čiji su rezultati pokazali kako su ljudi koji plešu sretniji, zdraviji i pametniji. U našem sportsko-plesnom klubu Bolero imamo nekoliko sekcija, kao što su moderni ples, hip-hop, latinoamerički plesovi, dječji kutak za naše najmlađe, kao i savremeni balet. Koji su to dobrobiti plesa? Zbog čega baš trebamo dijete upisati na ples i koja je to starosna dob najbolja? Starosna dob najbolje je da se dijete uključi u plesne aktivnosti od 4. godine. Da prođe taj prvi neki ciklus našeg dječjeg kutka gdje razvija kroz plesne igrice koordinaciju i osjećaj za ritam, zatim kroz savremeni balet da stekne osnove nekog stila koji će u nastavku se baviti, jer je balet osnova svih plesnih stilova, i zatim može se odlučiti da li je to moderni ples, hip-hop ili latinoamerički ples. Što se tiče utjecaja plesa na razvoj djeteta, od fizionomije tijela do njihovog mentalnog stanja, socijalizacije sa ostalim, humanizacija svog slobodnog vremena, sve stvari koje su pozitivne za razvoj djeteta upravo se dešavaju u plesnoj sali. Zanimalo nas je i šta oni najmlađi misle o plesu, te šta za njih predstavlja ova aktivnost. Jako mi je lijepo, izabrala sam ovaj klub zato što jednostavno htjela sam da plešem, osjećala sam se tako i moja mama je našla ovaj klub i ja sam bila presretna kad sam došla ovdje prvi dan, znači divno mi je bilo. Jako uživam da treniram, ovaj klub mi je, išla sam u mnoge druge, ali ovaj mi je nekako totalno ispunio dušu i voljela bi da ovdje uvijek treniram. Volim ples zato što dok muzika ide, osjećam se slobodno. Zbog čega dolaziš ovdje? Zato što volim ples. Pa ples je nešto što ću uvijek voliti u životu i volim ga naravno. Osjećam se slobodno i baš lijepo dok plešem. Zagrijavamo se, plešemo koreografije, radimo akrobatiku. Pa volio sam hip-hop, zato sam taj izabrao, zato što mi se sviđa i volim to plesati. Koji ti je pokret najdraži? Koji ti je bio najteži naučiti? Koliko si ga dugo vježbao? Six step. Kako to izgleda? Marija Andrić pleše već 7 godina, a svoje znanje prenosi na one najmlađe generacije. Jednostavno pronašla sam sebe u plesu, pronašla sam nekako tu svoju slobodu, taj svoj unutarnji mir upravo u plesu i nekako pogotovo sada sam pronašla sreću u njima i nekako u tome da upravo svoje to plesno znanje mogu prenijeti na njih. Nekako kada pogledam odakle sam počela, odakle je cijeli ovaj klub počeo, prije nekih 2 godine mi smo bili u manjoj sali, sad smo ovdje već u većoj sali, imamo 2 sale i to je jednostavno, meni ispunjava dušu to koliko smo mi napredovali, koliko kao klub, toliko i kako je svaki od ovih pojedinaca napredovali. Obično su roditelji ti kojima je najteže udovoljiti, pa da vidimo kakva su i njihova iskustva. Trenira djevojčica koja se zove Merijem, ima 10 godina. Upisali smo je uglavnom radi socijalizacije, zato što je Merijem bila jedna veoma povučena i stidna djevojčica. I uspjeli smo u tome. Merijem je sada jedno razdragano dijete koje jako voli da pleše, ima u klubu puno drugara. Treneri su joj prijatelji i autoritet. Na kraju krajeva ples je jedan internacionalni jezik gdje god dođete, bukvalno lijepo je znati za plesati. I nisam htjela da to jednostavno moje dijete ne zna. Aira trenira već skoro 2 godine, jako smo zadovoljni, sretna. Ona je sama izrazila želju da pleše ovaj ples, baš modernu vrstu jednog hip-hopa i Bolero nam je bila prva stanica u kojoj smo se i zadržali. Pa pazite, možda je najveća ljubav ona ljubav koju vam usadi dijete. Ja moram biti iskren u potpunosti bez obzira na ono što i sam imao uvijek simpatije prema plesu, ipak glavnu ljubav mi je usadilo moje dijete. Kada nakon 10 godina aktivnog bavljenja plesom prođete sa djetetom od prvog plesnog koraka do svjetskog plesnog prvenstva gdje je predstavljala Bosnu i Hercegovinu već 3 puta, onda sigurno morate osjećati ponos, ali istovremeno i jedno potpuno zadovoljstvo, jer znate da je ples utjecao u razvoju vašeg djeteta, da je formirao nju kao osobu i zasigurno da je presudno utjecao na njen odgoj.
zadovoljni roditelji, treneri i ono najvažnije, sretna djeca. Možda je baš ovo idealna aktivnost za vaše dijete.